Kuća Zulfikara Zuke Džumhura, koja od 2011. godine djeluje kao depadans zavičajnog muzeja Konjic. Ona danas predstavlja bitnu kulturno-obrazovnu kariku, slobodno ću reći, grada Konjica, gdje u njoj osim svakodnevnih posjeta imamo različite događaje. Ono što nas posebno raduje, to su radionice za djecu kad je u pitanju taj Zukin umjetnički rad vezan za karikaturu, gdje svake godine je u prosjeku nekoliko radionica imamo sa našim kolegom, grafičarom, akademskim Dinom Džumhurom. I djeca su, vjerujte, djeca budu oduševljena tim radionicama gdje i mi poslije izložimo. Tako da nam je, vjerujte, ovi, evo koliko već 10 godina rada, uvijek bio fokus na mlađim generacijama da se sjećaju, posjećaju na jednog našeg velikana. Kad su u pitanju ostali događaji, također imamo poetske večeri, večer Zuke Džumhura posvećeni godišnjici rođenja, smrti. Tako da mi se stvarno trudimo da tokom čitave godine lik i dijelo Zulfikara Zuke ne zapustimo na taj način, da kažem, nego da je uvijek, kad je u pitanju lik i dijelo, da je uvijek u fokusu i trudit ćemo se naravno i u narednom periodu. Kada je u pitanju sama kuća, ona je još od 1984. pod vlasništvom općine Konjic. Zuko, dok je bio živ, on je želio to da bude neki vid galerijskog prostora gdje bi se ljudi dolazili, okupljali, kao i sam što je volio druženje. U njoj se nalazi fotografije njegova djetinjstva iz Beograda. Tu se nalazi rukopisi, neki objavljeni i neobjavljeni. U gornjem dijelu kuće nalazi se autentičan dio namještaja koji je pripadao njegovoj porodici, koji je star oko 100 godina. Također, taj namještaj rađen je u Konjicu od porodice Nikšić. Poznato je da je Konjic prepoznatljiv po zanatu drvorezbarstvu, tako da i to je danas jedan brend grada Konjica prepoznatljiv. U gornjem dijelu kuće nalazi se njegova garderoba, čuvena iz emisije Hodoljublja. To je autentična garderoba gdje se nalazi jedna Vijetnamka i poznati kaputi, ali pod navodnicima ređubretaci, kako se nazivali. I još također u gornjem dijelu kuće svi posjetioci koji se žele malo detaljnije upoznati sa Zukinim dijelom karikaturom, a poznato je da je objavio preko 10.000 karikatura i da se ovdje u muzeju nalazi, znači, zahvaljujući još jednom našem Končanu Safetu Hebiboviću, koji je bio Zukin prijatelj i koji nam je poklonio preko 500 kopiranih karikatura. Jedan dio se nalazi također i originalni. Tako i ta karikatura, možda je publika bila upoznata da smo, evo, već nekoliko godina, desetak godina bili poznati sa Zukinim neobjavljenim karikaturama, tako da smo imali izložbe od Sarajeva, Banja Luke, Stoca, Mostara i mnogim drugim gradovima. I to će naša biti misija u narednom periodu, i da kroz izložbu, kao što sam rekao, rad sa mladima, lik i dijelo Zulfikara Zuke Džumhura se ne zaboravi.